Dobrodošli natrag, gledate N1 studio uživo. Moj gost je Krapinsko-zagorski župan iz SDP-a, Željko Kolar. Dobar dan, dobrodošli gospodine Kolar. Dobar dan. Pred nama su izbori. Vaši kolege u Saboru posljednji tjedan ovaj odrađuju u svojstvu saborskih zastupnika i onda se raspušta Sabor. Što vi mislite kad će ti izbori biti od onoga što je ponuđeno predsjedniku Republike? Imate neki datum koji favorizirate? Pa ja mislim da nema tu puno mudrosti. Ili će to biti zadnja nedjelja u četvrtom mjesecu ili 12.5. Mislim da su to dva najrealnija datuma kad bi izbori mogli biti. Je li SDP za te izbore spreman? Kad god ti bili datumi? Pa, mislim, to je smiješno. Ko sada nije spreman već danas za izbore, taj neće biti spreman niti za mjesec i pol dana ili za dva mjeseca. Prema tome, mi već duže vremena promoviramo svoje politike, komuniciramo ih sa našim potencijalnim biračima. Koordinatore smo po izbornim jedinicama već odavno odredili na terenu sa svojim stranačkim organizacijama i simpatizerima. Brusimo predizborni program i mi smo u svakom slučaju spremni za izbore. Ali ako se radi o potencijalnim partnerima, tu još ništa nije gotovo. Tu tek se pregovori vrše. Je li to moglo prije, je li trebalo prije? Pa dobro, uvijek možete reći da je nešto moglo prije ili moglo kasnije. Činjenica da je dobro da se okupila ljevica, da je SDP kao stožerna lijeva stranka okupila ljevicu i centar koji ide od centra prema ljevici. I da to nismo napravili, opet bi bilo dio kritičara koji bi rekli to ste trebali napraviti. E sad kad smo to napravili, onda je pitanje da li ste to mogli i prije napraviti. Činjenica da smo se svi zajedno okupili, da imamo isti cilj, da imamo one glavne točke programa koje su nam kompatibilni. Činjenica da smo se dogovorili da ćemo da imamo svi svoje analize po biračkim izbornim jedinicama, da manje više znamo koja je najbolja kombinacijama u kojima da izađemo van. Ne treba tome previše robovati. Ja vjerujem da ćemo postići najbolji mogući sporazum da postignemo što je bolje mogući rezultat. Da, dobro, ajde, okupljanje. To je dogodilo se dan nakon što je Plenković rekao da će se ići na izbore ipak sad, odnosno kad će biti raspušten Sabor, ali tu još nema nikakvih konkretnih dogovora ni sa kim. Pa, koliko shvaćam, vaše predsjedništvo danas raspravlja o tim stvarima i na temelju nekog istraživanja, onda 16. glavni odbor bi trebao odlučiti. Glavni odbor će već 16. donijeti konačne odluke. Ovdje su samo, rekao bih, intenzivni razgovori i razgovori koji prati javnost. Drugi razgovori su se odvijali i prije. Naravno da ja nisam taj koji će govoriti o detaljima kod, kada, gdje i kako, ali u svakom slučaju još jedanput naglašavam, nema tu velikih nepoznanica. Ovdje se sada samo bruse sitni detalji, jer postoje različite varijacije kako u pojedinim izbornim jedinicama izaći van i kad se napravi konačna procjena, vjerujem da ćemo svi zajednički postići sporazum koji će nam omogućiti prije svega što veći izlazak ljudi na izbore s jedne strane, a s druge strane naravno i onda što veću potporu listama koje će biti vezane za ljevicu. Zadovoljni ste u kojoj mjeri sudjelujete u tome svemu? Kažete mi da ste sudjelovali u nekim razgovorima, ali niste vi taj koji o tome govori. Pa, s obzirom na to da ste istaknuti član SDP-a, odnosno jedan od dva župana koja vaša stranka ima. SDP ima svoje predsjedništvo. Predsjedništvo je donijelo određene odluke. Predsjednik stranke je dobio ovlasti da direktno pregovara. Ja sam naravno sudjelovao u izradu pojedinih programa gdje, kako se to veli, ja imam kaj za reći. Mi smo ipak kolega Komadina, ja smo jedina dva župana. Ja upravljam i sa zdravstvenim ustanovama i sa obrazovnim ustanovama i naravno da smo imali što za reći kako poboljšati ta dva sustava. Jer ako pogledate i ono što nam govore ne samo obrazovni djelatnici, ono što nam govori gospodarstvo, da moramo ući u ozbiljnu reformu obrazovanja, a s obzirom na to da mi upravljamo sa srednjim školama, evo, bio sam i neki dan na prezentaciji Bijele knjige Udruga stranih ulagača. Isto tako su dali 43 preporuke prema Vladi Republike Hrvatske. Mi smo tu vidjeli da praktički sa skoro svime se
preklapa ono što mi želimo ponuditi stranim ulagačima u našem predizbornom programu. Znači, dišete svi kao jedan, što se kaže. Pa gledajte, nikad barem nećemo disati svi kao jedan, i to onda ne bi bio SDP. Morate imati svoju glavu, morate razmišljati sa svojom glavom, ali ono što je bitno, da smo mi svaki sa određene razine sa koje upravljamo bili u mogućnosti da damo svoje primjedbe, predloge i sugestije sa ciljem da dobimo što bolji program, program koji će drugi prepoznati, program gdje će pojedine skupine vidjeti da u njemu ima ono što sada nema u politikama vlade i da možemo napraviti jedan pozitivan iskorak. U krajnjoj liniji to očekuju ljudi u Hrvatskoj. I to je dobro po vama. To je, mislim, optimistični ste oko toga kako ste to sklopili. Pa ja mislim da smo napravili vrlo korektan program koji će naravno prezentirati predsjednik stranke sa koalicijskim partnerima. O njemu će sigurno biti razgovora i danas na predsjedništvu i u subotu na glavnom odboru. Vi znate da je najgori od svega ne donositi odluke. Znači, mi imamo programi gdje mi možemo u prvi 100 dana donijeti sve ključne odluke, a da li će nešto trebati korigirati u hodu, sigurno. Sigurno hoće. U krajnjoj liniji vidjeli ste kako korona može utjecati na gospodarstvo. Vidjeli smo, ne do Boga, kako elementarna nepogoda, potres može djelovati na gospodarstvo. Kriza u Ukrajini, kriza na Bliskom istoku. Znači, sve su to stvari koje mogu utjecati na program i mjere koje donesete u jednom trenutku, i ključno je da pratite provedbu tih mjera i da je zajedno sa onda dionicima koji te mjere koriste možete na vrijeme reagirati. Ako se sjećate to primjera korone, one prve mjere vlade su bile čista kamilica. Nakon toga kad je reagirala i oporba i kad je reagiralo gospodarstvo, onda su se donijele neke konkretne mjere koje su u krajnjoj liniji, budimo korektni, politički donijeli i neke i dobre rezultate. Ali na vaš nagovor ili poticaj? Jer mislim, Plenković kaže da vi ništa niste radili ovih 8 godina iz oporbe, nego samo gledali i kritizirali, a da je napravio on sve. Ja nisam jedan od onih koji će govoriti da je sve što je HDZ radio katastrofalno, a da sve koje mi predlažemo da je fenomenalno. Naravno da to nije tako, međutim činjenica je da SDP u kontinuitetu već 2 godine radi na programima, da smo u Saboru davali vrlo konkretne prijedloge i da su oni uredno odbijani, a da su kroz nekoliko mjeseci u nekakvoj malo promijenjenoj formi dolazili kao prijedlog većine i bile usvajane. I to samo govori nama da smo dobro procjenjivali situaciju i da smo zapravo bili na dobrom putu. Ali nije situacija tako bezazlena, da ju tako nazovem, jer vaši mnogi kolege kažu, ne samo iz SDP-a, nego ukupno gledajući iz oporbe, da je ovo biti ili ne biti za Hrvatsku. Praktički, s obzirom na to da ako bi došao HDZ na vlast po treći put, a s obzirom na ono sve što znamo, da bi to bila katastrofa. A vi znate da su lijevi birači dosta osjetljivi nego što su desni. I sigurno da nakon 8 godina vladavine Hrvatske demokratske zajednice, da treći poraz za redom na izborima da bi ostavilo posljedice. To je valjda svakome jasno ko se bavi sa politikom. Mi smatramo da možemo Hrvatsku voditi na puno bolji i transparentni način, da ono što je bitno da ojačamo institucije, da borba protiv korupcije mora biti na prvom mjestu, da obrazovni sustav i zdravstveni sustav moraju doživjeti ozbiljnu pravu reformu i vjerujemo da tu možemo biti bolji od naših političkih konkurenata i sa takvim programom ćemo izaći van i tražiti povjerenje sugrađana. Ako pratite, a naravno da pratite to i više i bolje nego ja, ispitivanje javnog mnijenja u posljednje vrijeme daju jedan kontinuirani rast SDP-u i vjerujem da sad kad izađemo sa konkretnim programom, sveobuhvatnim programom, da ćemo još dodatno rasti. Raste taj rejting, evo sad zadnji je Krodemo skupa 17,9, SDP, HDZ 26,
1,5% i to s Peđom Grbinom. Doduše, njegov ovaj osobni isto nešto dze narastao po tome. Znači li to da je onda on istinski lider onda cijele oporbe postao sada i u odnosu na ovo s koalicijom i da može pobijediti onda na čelu te koalicije Andreja Plenkovića? Kako bi rekao sadašnji premijer Plenković, to je ne tema. Naravno da može, pokazalo se i sa organizacijom ovog skupa u Zagrebu i okrupljivanjem ljevice da SDP je stožerna stranka, daleko najjača stranka na ljevoj političkoj sceni i da to što smo radili u protekle dvije godine su prepoznale i druge stranke lijeve opcije, ali i stranke centra. I nije samo dovoljno da prikupite te ljude da kažete da smo svi zajedno protiv HDZ-a. Ipak tu treba biti malo više. Peđa je pokazao da može okupiti lijeve stranke i stranke centra oko sebe i da mi sa konkretnim potezima koje smo povukli je nedvojbeno da mi jesmo najjači, da vjerujem da kad složimo liste po izbornim jedinicama da ćemo na kraju biti i najjača lista, da će Peđa imati tu mogućnost prvi da dobije da složi novu vladu Republike Hrvatske, da će on biti premijer. On mi kaže da će moći kormilarati tim brodom gdje za početak će biti 10, pa onda ako je tu i možemo 11 stranaka, pa onda još ako pribremo nacionalne manjine, što su opet ono, zasebni entiteti, oko 20 različitih ljudi, sudionika u vlasti, što stranaka, što zastupnika nezavisnih ili samih za sebe. Nije puno veća situacija niti sada. Vi kad slušate gospodina Plenkovića, onda imate osjećaj kao da HDZ sam upravlja sa državom, onda ima 106 ruku u saboru, a ne 76. I govorio o toj stabilnosti i kontinuitetu kojeg, budimo objektivni, nema. Tu je i HSLS, tu je i HNS, tu je i SDSS, tu su i naravno manjine kao što će biti u našoj vladi. Prema tome, ja tu osobno ne vidim problema, a to što će biti 10 stranaka u koaliciji, to ne znači da će svaka stranka imati svog ministra, ali naravno imat ćemo parlamentarnu većinu. Ono što je bitno, da je uspostavljena jedna doza povjerenja, da naravno kad imate veću koaliciju da je potrebno puno više međusobnih razgovora, konzultacija, ali ja tu osobno ne vidim promjer. Ako gledate Peđu kao saborskog zastupnika sa jednim kontinuiranom dužim stažem od 3-4 mandata i predsjednika stranke SDP-a jedan čitav mandat od 4 godine, ima puno više iskustva i bolji uvid u stanje države, nego što je to imao sadašnji premijer Plenković koji je došao iz Brisela, vrlo kratko bio na čelu HDZ-a i preuzeo upravljanje državom. Ako idete gledati samo iz te pozicije, onda je Peđa danas puno spremniji da preuzme funkciju predsjednika vlade nego što je to bio premijer Plenković prije 8 godina. Kad kažete onda da ta je kobasica je kobasica, da se poslužimo riječi Plenkovićem, ali vaša je sanitarno isprema, kao što kaže Bauka, da se Plenković je pokvarila. Da, vi znate da kolega Bauk ima vrlo ovako simpatične doskočice. Činjenica jeste da smo kupili ljude, da tu nemojte samo gledati i rejting pojedini stranaka, da tu ima u tim strankama ima ljudi koji su se dokazali u svojem političkom radu i koji imaju sigurno što dati i novoj vladi i našoj državi. Prema tome to treba gledati i na taj način. Znači niste od onih koji će kritizirati da se ovi neki samo šlepaju uz vas, da ne bi mogli prijeći prag i tako dalje. To se može čuti iz nekih vaših sredina gdje... Pa gledajte, jasno je da neke stranke ne mogu proći prag. Da su na 2%, 1,5% i to pokazuje javno mijenje. Međutim, morate znati da ovo javno mijenje, odnosno ovo ispitivanje javnog mijenja je kad je Hrvatska jedna izborna jedinica. Imate neke stranke i pojedince koji u svojoj izbornoj jedinici imaju sigurno bolji rejting i zajedno sa SDP-om mogu donijeti mandat više. I to je ono što sam ja uvjeren da će čelnici stranaka na čelu sa SDP-om itekako znati dobro procijeniti i kako ćemo postaviti te
naše koalicijske liste. Nećemo u svim izbornim jedinicama sigurno izaći sa svim listama, ali ono što je bitno, što smo dali obećanje hrvatskim građanima, da nitko od nas neće koalirati sa HDZ-om i da smo svi zajedno u istoj misiji formiranje nove hrvatske vlade i sa jednim ciljom, a to je boljitak građana, bolji život u Republici Hrvatskoj. Dobro, to ste dakle spremni primijeniti i na vlastitoj izbornoj jedinici. Koliko shvaćam, tu će biti Siniša Hajdaš Dončić, potpredsjednik SDP-a na prvom mjestu, za razliku od prošlih izbora kad ste vi bili prvi, a on zadnji, to vam je okej? Pa gledajte, prošli put je bila drugačija situacija, niti je Siniša imao funkciju potpredsjednika stranke, on je član predsjedništva, predsjednik saborskog odbora za nacionalnu sigurnost, evolviran je u sve procese i logičan izbor da Siniša vodi našu izbornu jedinicu. Vi ste onda treći po sistemu. Pa ja moram priznati da sam ja to u nedjelju pročitao prvi puta u novinama. Imao sam jedno stotinjak poziva vezano za to iz Međimurske županije i Varaždinske i moje. Ja moram priznati da mi o tome u stranci uopće nismo razgovarali. Niti sam ja posebno razgovarao o tome sa Sinišom, niti sam posebno razgovarao o tome sa Peđom. Mi se pripremamo za izbore kroz program. Vi znate kakva je procedura. Mi smo sad u procesu predlaganja. Ja budem kandidat za Sabor. Predsjednik stranke predlaže glavnom odboru listu i glavni odbor ju donosi. Tako da ja moram priznati da u ovom trenutku nisam uopće opterećen na kojem mjestu budem bio na listi. Ja sam uvjeren da bez obzira na kojem mjestu da budem listi da ja mogu proći dobro, preko preferencijalnih glasova. Dobro, vi ste u lagodnoj poziciji što se kaže jer ste župan. Onako imate mjesto na kojem mjeste ovi drugi. Oni moraju misliti pa da će biti u Saboru ili vladi sutra. Ja ponovno ne gledam na to tako iz jednostavnog razloga. Ja sam i sad saborski zastupnik sa mandatom u mirovanju. Prema tome, to meni daje jednu političku težinu da mogu neke stvari možda glasnije i reći i možda medijski interesantniji da to se i prenese. Međutim, vi znate da su izbori za gradonačelnike, načelnike i župana sljedeće godine u petom mjesecu. Prema tome, nema tu nikakve sigurnosti. Onaj ko se bavi politikom mora biti svjestan toga da je prolazan, da svake četiri godine mora izaći pred ljude ako želi novi mandat i ako su ljudi zadovoljni za onom što je napravljeno, onda ćete dobiti ponovno povjerenje. Ako ne, ne. Ja sam do sada četiri puta išao imenom, prezmenom na izbore. Znači, i četiri puta sam pobjeđivao u prvom krugu. Naravno, uz markicu stranke i mislim da je to jedan vrlo dobar pokazatelj da ljudi vjeruju onome prije svega što ja govorim, a ono što smo odradili, one projekte koje smo proveli, da su kvalitetni, da su oni bili potreba za moju županiju i to je meni najbitnije. Eventualno u toj vladi vidite li se? Pa nije bilo uopće to tema razgovora. A ste zainteresirani? Sad ste župan pa već momentalno, u mandata, možda... Moram priznati da o tome uopće nisam razmišljao, niti smo o tome razgovarali u SDP-u, barem nisam dakle, ja bio glavni cilj pristup. Su izbori sada. Još malo o toj trećoj izbornoj jedinici. Vi ste dakle spremni zatomiti onda osobne bilo koje tu varijante, ne zanima nas na kojem ste mjestu. A što je s Čačićem na toj listi? Ovi iz Varaždina, vaši kolege se bune jer bi on tu trebao dobiti neko mjesto. Dobro, ja mogu reći ovdje svoj osobni stav. Znači, s obzirom da ja ne sudjelujem u nikakvim pregovorima, ali mogu reći svoj osobni stav, a to je da je vrlo jasno da kolega Čačić u trećoj izbornoj jedinici sam ne prolazi. Znači, treba vidjeti koliko mi imamo sigurnih mandata, onaj sljedeći mandat koji jeste, svi zajedno se moramo boriti da uđe netko od koalicijskih partnera. I to bi trebao biti princip za čitavu Hrvatsku. U krajnjoj liniji na tome smo i razgovarali da vidimo tamo gdje ima sinergija, jel? Da pokušamo uzeti mandat dakle, više. Dakle, ne ulazno mjesto onda samo, Čačiću u toj jel to priči. Nije samo mandat više nama, nego to je mandat HDZ-u manje.
Znači, ako govorimo o 7 takvih mjesta, onda govorimo o 14. Dakle, ali rekli biste taj princip da bude primjenjen svugdje, da ulazni mandat gdje ga partner zaslužuje, da ga ne dobije. Tako je. Nego on treba biti SDP-u. Tako je. To je po meni, recimo, nekakav ovaj. Ako imamo 5 sigurnih, a nama fali za 6, a 6 to donosi koalicijski partner, a on sam ne može ući, smatra da je to onako, nekakav džentlmenski sporazum. A što je sa Splitom, recimo? Oni tamo su jako protiv ovoga s Puljkom. Kažu ne samo zato što ne prelazi prag, nego i svega što je rekao SDP-u da je isti kao HDZ i tako dalje. I sad kaže gospodin Grbin, odlučit će glavni odbor. Ovi kaže ok, neka odluči glavni odbor, ali kažu kad bude bila ta kampanja, nemojte očekivati, kaže gospodin Matijević, da ja budem na štandu s Puljkom. Kakva je to poruka biračima da ideš na izbore? Ako budemo objektivni, u Splitu već 2 godine imaju isti stav što se tiče lokalne politike. I kolega Matijević tu nije promijenio svoju priču. Ali ako ćete gledati na jednoj televiziji, bilo u petak ili subotu, kolega Matijević kad je rekao, mi smo u procesu dogovora. I mi ovdje imamo svoj stav, središnjica u Zagrebu ima svoj stav. I mi smo sada 1-1. Kad glavni odbor donese odluku, mi ćemo tu odluku poštivati. Prema tome, mislim da je tu kolega Matijević bio vrlo jasan i vrlo precizan. Ja vjerujem da će oni na glavnom odboru reći svoje argumente zbog čega on protiv takve koalicije. Predsjednik Peđa će reći zbog čega da u takvu koaliciju, glavni odbor će odlučiti. Mi smo ipak članovi stranke i moramo poštivati odluke naših tijela. Ma to mi je jasno, rekao on to i nama, nego i nama još dodao, a to je bilo prije nego bilo na ovoj jednoj televiziji koju vi spominjete, da ako glavni odbor tako odluči, onda će oni reći ok, ali ne znam, sutra kad bude izborna kampanja, nemojte očekivati da ja drukam na štandu Ivice Puljka, koji će biti na toj istoj listi. Onda, pa šta to poručuje biračima? Šta da birači misle onda? Šta trebaju zaokružiti? Ne trebaju drukati za gradonačelnika Puljka. Tamo ćemo mi predstavljati našim biračima i našim simpatizerima, građanima Republike Hrvatske i građanima Splita, naš program. I zbog čega bi mi trebali dobiti povjerenje. Prema tome, niti će kolega Čačić u Varaždinskoj županiji govoriti o tome da li treba dati podršku u Krapinsko-Zagorskoj županiji meni, niti ću ja pričati u predizbornoj kampanji zašto bi u Varaždinu trebalo dati podršku gradonačelniku Bosilju. Nego ćemo govoriti o programu kojeg nudimo za bolju Hrvatsku. I to je ključno. A mi uvijek možemo potencirati tu priču oko sukoba. Split je velik. Mogu istovremeno svaki biti u kampanji na svom dijelu grada i opet će biti sve u redu. Dobro, i za kraj mi još recite oko Možemo. Vi ste dugo zagovarali suradnju s njima. Vjerovali ste da će do toga doći, međutim nije. Oni su i dalje na istome. Kažem i sad Sandra Benčić, bez obzira na rejting koji je u nekom padu, a ne u rastu, otkad su tako odlučili. A ipak nude se za ovu točkastu koaliciju, što će biti slučaj s ovim svim ostalima. Ja sam pitao Peđu Grbina onda koja je razlika između ovoga i onoga s Možemo i zašto Možemo ne bi skupa s vama u tu koaliciju. Nju sam to pitao, pa nema tu jasnog odgovora. Pa dobro, vi znate kako je Možemo organiziran i da to oni nisu klasična politička stranka koja imaju klasična tijela i koje donose odluku. Ja sam smatrao i smatram još uvijek da smo trebali izaći zajedno na izbore čisto zbog sinergije i poruka. Međutim, ja mislim da je bitnije od toga da imamo iste ciljeve, da u programima se nigde ne razilazimo, da ćemo sa točkastim koalicijama omogućiti da postignemo što bolji rezultat i da nije dvojbeno da ćemo zajednički nakon izbora koalirati i stvarati većinu protiv HDZ-a. Jer bitno je kad građani dođu na biralište, kad zaokružuju stranku za koju su se odlučili, da znaju da ta stranka ili hoće ili neće koalirati sa HDZ-om ili sa SDP-om i lijevom koalicijom. Jer da vi ste sigurni kad dajete
glas stranci na temelju njezinog programa svetonazora, da se ona nakon toga neće iznevjeriti. Kao recimo što je napravio HNS kad je sa naše liste otišao u skute HDZ-a i omogućio im većinu u Hrvatskom saboru. A recite mi gdje je danas HNS? Ne postoji kao stranka. Štromar će dobiti četvrto mjesto u trećoj izbornoj jedinici, u mojoj županiji dva načelnika općine, još možda na području tu kontinentalne dva, tri načelnika i to je to. Dobro, drugim rečima treba prihvatiti onda ovu ponudu Možemo za četiri izborne jedinice bez ljutnje što nisu htjeli. Ja mislim da ljutnja već odavno ne postoji. Treba biti pragmatičan. Ono što je sigurno da smo mi partneri i ono što je sigurno da ćemo nakon izbora surađivati. Ono što priželjkujemo da formiramo novu hrvatsku vladu i da Hrvatsku stvorimo kao jednu zemlju ugodno za život iz koje mladi ljudi neće odlaziti i tražiti sreću u nekim drugim europskim zemljama. Hvala vam, gospodine Kolar. Hvala i vama.